Dobar dan, poštovani gledatelji. Pratite vijesti Slavonske televizije. Prema najnovijim epidemiološkim podacima Županijskog stožera civilne zaštite, u posljednja 24 sata je u Osječko-baranjskoj županiji zabilježeno 137 novopozitivnih nalaza na koronavirus od 480 obrađenih uzoraka. Nažalost, u zadnja 24 sata s COVID-om su preminule 3 osobe u dobi od 76 do 83 godine. Hospitalizirano je 90 pacijenata, od kojih je 11 u respiracijskom centru. U samoizolaciji je 669 osoba. Završio je projekt izrade projektne dokumentacije budućeg gospodarskog centra u Osijeku, jednog od glavnih kapitalnih projekata Osječko-baranjske županije i grada Osijeka. Ljetos su započeli radovi na izgradnji prve zgrade kompleksa, a stigla je građevinska dozvola za preostale planirane objekte, koji će se graditi u drugoj fazi projekta ukupnog procijenjenog na više od pola milijarde kuna. Sama projektna dokumentacija koštala je gotovo 7,5 milijuna kuna, od čega su sufinancirana sredstva Europske unije 6,3 milijuna kuna. Unutar gospodarskog centra će biti više različitih objekata za različite namjene. Zgrada 1, koja je višenamjenski objekt, dakle multifunkcionalni objekt koji je zahvaljujući našoj faznoj izradi projektne dokumentacije u ovom trenutku u gradnji. Gospodarski centar će imati kongresni centar, poslovni toranj, nadzemne garaže i poslovno-obrtni aneks, kao i unutarnji izložbeni prostor u vidu 5 hala koje su spojene, ali isto tako mogu funkcionirati odvojeno. Ja bih samo još jedanput napomenio da su to projekti za budućnost, to nisu projekti od danas do sutra, to su projekti koji će mijenjati potpunosti vizure, smjer, razvoj i jačinu gospodarstva i jačinu svega onoga što gospodarstvo okuplja, a tu je i demografija naravno, upravo na ovakvim velikim projektima. Zato su ovi projekti nevjerojatno bitni. Zadnji dan 2021. godine, točno u 15 sati i 15 minuta, obilježit će i silvestarska utakmica. Stanovnici industrijske četvrti u Osijeku ovom utakmicom nastalom u svrhu druženja i upoznavanja tadašnjih stanara održavaju tradiciju dugu 43 godine. A sve je krenulo davne 1978. s idejom organizatora Antića Bilića. Mi smo poželili kao neki uvod u novu godinu, te 78. da odigramo jednu utakmicu, jel? Da se susjedi podruže i da se upoznaju. Bude dvije ekipe koje igraju tu glavnu utakmicu, to je znači nekih 20-25 tih koji igraju tu prvu, jer tu su leteće izmjene, a onda kad mi završimo, jel? Onda kreću naši ti sad seniori protiv mladih, ovi koji su 12, 13, 15, 18 godina, oni još ostaju jer mi idemo na to druženje gdje se i oni priključuju. Posljednjih godina Našice se sve više profiliraju kao grad sporta, u čemu veliku ulogu imaju uspjesi našičkog rukometnog prvoligaša Nexea. U gradskoj upravi stoga imaju ambiciozne planove za izgradnju novog velikog gradskog stadiona, takozvane Nexa arene, koji bi trebali krenuti u realizaciju u idućoj godini. Gdje bi našički RK Nexe klub imao one uvjete koje zaslužuje za bavljenje sportom, odnosno za još dodatnu animaciju naše prije svega djece, ali i svih gledatelja i popularizacije rukometnog sporta. Zacrtane su nam smjernice dvorane, ali isto tako i sadržaja oko dvorane, a to je bazen. Sport. Pobjedom protiv Rijeke u gostima s 3:2 u setovima, odbojkašice Osijeka na lijep su način završile jesenski dio sezone, jer slavlje u gostima kod jedne od najboljih ekipa lige veliki je uspjeh. Polusezonu Superlige tako su završile na 8. mjestu u konkurenciji od 12. Osječanke su ukupno imale 5 pobjeda i 6 poraza u 11 kola, te ostvarile polovičan rezultat, što sigurno može zadovoljiti ljude iz kluba. S obzirom da smo u ovu sezonu ušli sa 7 cura iz koje su prešle i postale stalni članovi prve ekipe, recimo s ovim
skoro polovičnim uspjehom sa 5 pobjeda iz 11 utakmica. S jedne strane možemo biti zadovoljni, dok opet s druge strane na 3 od 6 izgubljenih utakmica smo izgubili sa 3-1, odnosno 3-2, gdje smo imali svoje prilike, nismo otišli dalje od toga. Vrijeme. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti pretežno oblačno, mjestimično s kišom, a u drugom dijelu dana uglavnom suho. Ponegdje će biti i magle, vjetar slab južnih i zapadnih smjerova. Jutarnja temperatura između 1 i 4, a najviša dnevna od 5 do 9 Celzijevih stupnjeva. U četvrtak će biti umjereno do pretežno oblačno i većinom suho, ujutro ponegdje uz maglu, vjetar slab jugozapadni. Jutarnja temperatura između 2 i 5, a najviša dnevna od 6 do 9 Celzijevih stupnjeva. Došli smo do kraja vijesti. Hvala vam na pozornosti. Lijep pozdrav!